Sjećaš li se dana kada smo se sreli na Starom gradu, okruženi oronulim zidovima katedrale, obasjani sjajem svijeća, povezani muzikom? Opet sam ovdje. Opet slušam Baha. Gdje si ti?
Daj, pusti se malo. Ne brzo. Matić, makni se malo traga, makni. Mi predebalo malo. Tu. I like it. It's something interesting in our way today. A da muški pleše, mi riješimo problem. Joj, čunju. Ja da mi bi trebali to tako. Hvali. I love you, baby. Ej!